I veliki pozdrav moji youtuberi, evo nas u novoj epizodi Egi Drift kanala. Danas radimo mali servis na ovoj tu mašini. Znači radi se o Pelastri 1.7 CDTI, 2011. godina, Sport Tourer, karavan kao što se može vidjeti. U prošlom videu ste gledali mali servis za ovu ovdje mašinu. I sad ću vam potvrditi ono da se na svim autima radi više manje na isti princip. Neću vam detaljno opet koji alat vam treba. Mijenjat ćemo uljni filter, ulje, filter zraka, filter kabine, filter goriva. Snimit ću sve od alata što vam je potrebno i kako se točno radi servis na ovom tu vozilu. Tako da idemo ga natjerati na našu dizalicu i krenemo sa servisom. Ovdje imamo sve potrebno za današnji servis. Ovo može i ne mora, znači ovo je moment ključ, možete i bez njega, ali imamo ga, dobili smo ga na poklon. Hvala youtuberima, koristit ćemo njega. Treba nam križni čarav cigir, sedmica gidorice ili ključ, šta god, u biti mora biti malo dublje da možemo šarafiti. To nam je za filtr zraka kabine, za skidanje one police, odnosno ne police nego ladice. Kratki produžetak za gedor, znači za ovo tu. Treba nam 10 gedorica. Za ovaj Torx koji je potreban za skidanje, znači ono ovako izgleda. Hrvatska traži zvijezdu oblik. Za skidanje čepa dolje za ispuštanje ulja. Treba nam 32 gedora za skidanje čepa od ulja. Ključić za skidanje 36. Za skidanje filtra goriva, čepa filtra goriva. Nemam gedor, on bi se isto trebao stezati na moment, ali mislim da neću imati gedor 36, tako da ću ga stegnuti sa ovim ključem ovdje. I treba nam usisavač, da, dame i gospodje, usisavač. Evo da vam snimimo što imamo ovdje, znači filter ulja, isti je ko na Audiju, odnosno isto je ulošak filtera, znači izgleda ovako. Dobijete naravno gumice, to ću vam pokazati sve. Imamo filter goriva, znači on u ovom slučaju izgleda ovako. Također gumica. Imamo filter kabine, odnosno filter zraka u kabini, on izgleda ovako. Imate ovdje strelicu, zrak ulazi vanjski ovuda, izlazi filtran s ove strane. I ovdje imamo filter zraka motora, filter koji filtrira zrak koji ulazi u motor. I naravno imamo ulje, ne kružnje, 5V30 je 5 litara i to vam je to. Možemo krenuti na rastavljanje. Procedura je ista kao i kod Audija, odnosno kao i na svakom drugom autu. Prvo nađemo čep od ulja, znači ovdje nam je čep, ovdje ide novo ulje. Čep stavljamo ovdje da ga ne izgubimo po mogućnosti. Trebamo naći poklopac od filtera ulja, također izgleda isto kao na Audiju, znači imate onaj čep i kod Opelandera se nalazi, evo ga ovdje. Znači to skidamo i vadimo uložak filtera. Ovdje nemamo električno mjerenje ulja, to jest električno mjerenje razine ulja. Da imamo ovu mjericu pa ću vam pokazati ako neko slučajno ne zna kako se čita ulje pomoću ove mjerice. Puštanje ulja je klasično, znači ispod motora, to ću vam također pokazati. Tako da ništa, bacimo se na posao. Evo nas ispod auta. Ovdje nemamo kao na Audi ovu plastiku, mislim inače u originalu imamo, ali majstor nam je negdje otepo kao što se može vidjeti. Plastika je fino uništena. Uglavnom ovo je sve zatvoreno, sam skinete taj poklopac. Recimo ovdje je bio jedan šaraf, ali to sadrži naravno PVC vezica. Također tamo drže, uglavnom raspala se malo, ali nije ni bitno. Znači zavlačimo se ispod auta i tražimo karter. Znači prvo ovo je karter, odnosno najniža točka motora, i na njemu treba biti čep. Čep nam je ovdje, znači ovo nam je čep za ispuštanje ulja. U ovom slučaju nije ključ 17 ili 19, nisam siguran koji je bio na Audiju. Ovdje je Torx, pokazao sam na početku videa kako izgleda taj ključ. Znači Hrvatska traži zvijezdu, otpustimo, stavimo kantu ispod i samo ispustimo ulje. Gore čep mora biti otvoren, onda ćemo skinuti uljni filter. Sam napomenuo, znači u ovom utoru zna biti prljavštine, kao što je ovdje recimo uljavo sve. Ovu prljavštinu bi trebalo očistiti ako imate previše, jer ako vam ne sjedne dobro Torx,
možete oguliti ovaj šaraf i onda ste napravili sranje. Tako da očistite ako vam slučajno nestane ključ, da možete to čarafiti kako Bog zapovjeda. Sljedeći korak, sipat malo novog ulja, čisto da malo protjera i idemo na izmjenu filtera. Pazi ovo, a? Kako su mene moji youtuberi opskrbili, novcat. By the way, snimamo na stalku, to su me isto youtuberi opskrbili. Imamo gimbal, također youtuberi. Imamo moment ključ, nećemo stezat ništa na osjećaj, nego na pravu kilažicu. Također moji youtuberi, tako da hvala youtuberima. Dakle, sljedeće je Gedor 32, također kao na audiju, račva i kratki produžetak jer vam nestane dugi. I trebamo očarafiti ovaj čep. I onda ga uljni filter. Evo ga, prebrisali smo ga. Kao što možete vidjeti, razlika je ovdje što imamo više gumica nego na audiju. Ako neko možda nije pogledao onaj video, neka pogleda. Znači ovdje imamo jednu veliku gumicu, isto kao na audiju. I ovdje imamo dvije male, to smo dobili sa filterima, to sam u prošlom videu pričao da neki imaju ove dodatne gumice, neki nemaju, ovisno od automobila do automobila. Tako da idemo zamijeniti sa te gumice i staviti novi filter. Obavezno navuljiti malo ove gumice sa uljem, novim naravno. I sad stavljamo ove male gumice. Znači ovdje ide manja, različito su, nisu iste. Ovdje ide manja na vrh i ovdje ide ova malo veća gumica. I uložak filtera. Eto ga, spremno za ubačaj. Tadam! 1 kg ključ, ovako on izgleda. Može biti mehanički i digitalni, ovo je mehanički, ali radi na isti princip. Ako želite stezati na određenu kilažu, u ovom slučaju mi želimo stegnuti ono na 25 Nm. Dolje isto čep želimo stegnuti na 25 Nm. Imate ovako ovdje skalu gdje podešavate zapravo koliko Nm želite, koliko Nm želite stezat. Znači imate dvije skale, vertikalna i horizontalna. Ovo je recimo grublja skala, znači 196, 168, tako dalje, tako dalje. I ovdje imate finiju skalu, recimo ako želimo stezat na 84 Nm. Znači ćemo to napraviti ovako, znači u čaraf imamo ovdje vijak. I onda nam se ova ručkica može zakretati. Ovako je bilo stezanje na 84 Nm. Moramo doći, vrtiti ovu ručkicu do 84 i ovdje vam se mora ova linija poklapati sa ovom srednjom, znači na 0. Ako želimo recimo 86 Nm, onda ćemo samo ovo zakrenuti za 2, a ovdje je bilo 86 Nm. Tako da idemo stegnuti ono. Sad ne znamo će se čuti na kameri. Uglavnom, kad dođete na određenu, odnosno na namještenu kilažu, tu će vam škljoc nekak. Evo. To znači da smo stegnuli na dobru kilažu. I to je to. Idemo stegnuti dolje čep i patulje. I na ovo ulje može unutra. Tako ulje smo sipali, ostavit ćemo nek se sjedi dolje motor pa ćemo onda provjeravati na ovu mjericu. A do tad idemo izmijeniti filtar zraka motora. Imate 5 križnih vijaka, samo ih skinemo čarafima i podignemo ovaj poklopac i ovdje bi se trebao nalaziti zračni filtar motora. Evo ga na filtru zraka. Evo kako izgleda, rasan je. Ovdje ide novi. Ovo ćemo iznutra malo počistiti, ima prljavštine. Ovo možete usisati, možete počistiti ručno kako god, ali bilo bi dobro počistiti smeće.
Svaki pravi majstor mora imati jedan usisavač, da. Znači novi filter samo stavimo unutra, nema nikakve kopče, samo se umetne unutra i to je to. Poklopac može nazad, samo bez straha. Eto ga, filter zraka promijenjen. Još nam je ostao filter goriva, pustimo ga dole sa dizalice, provjerimo ulje, provjerimo da li ide curi, upalimo auto i pedala. Što se filtra goriva tiče, znači on se nalazi ispred zadnjeg desnog kotača, ovdje dolje. Znači evo ga ovdje, izgleda slično kao i filter ulja. Ima ovaj poklopac, njega ćemo odšarafiti, izvaditi uložak i staviti novi. Evo filter goriva vani. Obavezno kantu stavite ispod jer je filter goriva pun goriva. Morate staviti kantu, znači će vam sve pokapa dolje. Stavljamo novi filter i stavljamo ga nazad. Znači novi filter samo se utakne na klike gdje je bio i stari i vratimo ga nazad. Ovdje na poklopci čak i piše na koliko Nm se steže. 25 Nm stegnete ovaj poklopac i dobri ste za ići, bez straha. Sad što se tiče filtra zraka kabine, znači njega su toliko debilno napravili da strašno. Znači morate izvaditi kompletno ovu policu, ona se drži na ova 4 vika, 7 mm, skinete njih, izvadite policu i onda ćete vidjeti gdje je filter. Morate i ovaj poklopac skinuti, on se samo izvuče jer vam je jedan šaraf smješten iza njega. Znači ovdje je jedan šaraf, drugi, tamo je treći i četvrti vam je skriven iza ove plastike, znači ovo je ovdje. Kad se zatvorite ladice da on ne popada sve i samo izvučite van. Odspojite ovaj ovdje jack, ovaj se samo spojio, znači imamo ovaj jack za gašenje airbaga koji je na ovom poklopcu koji ste skinuli sa strane, a imamo ovaj jack koji je samo na klik. Evo kad imate ovako debele, odnosno tanke prste kao ja, to vam je napajanje za unutarnji svijet. Ne možete pomiješati ta dva džeka jer je ovo širi, ovo je tanji. Također džekovi imaju svoj ovaj glavni utor koji zapravo ti ne da ga okreneš naopako, tako da možete skidati bez straha. I evo ovako to izgleda sad kad smo skinuli ladicu. I ovdje vam se nalazi filter zraka, znači inače imate ovdje šarafe. A ovdje neki majstor, možda sam ja skidao prošli put, nije vratio nazad. Dakle imamo ovdje jednu kopču s ove strane i s lijeve strane ima jedna kopča. Vidite kako je okrenut filter, znači ulaz zraka kraj šajbe, svježeg izvana, kroz filter u motorić, odnosno motor vuče taj zrak i šibamo ga u kabinu. Sad ćemo vidjeti kako je stanje ovog ovdje filtera, kad bi ga mogao izvaditi. S obzirom da je stari možemo ga pokidati. To čak je dobar, odnosno u boljem stanju nego u Audiju. Eto ga, stavljamo novi i to je to. Možemo vratiti sve u prvobitni položaj. Nemojte zaboraviti poštekati nazad ove džekove. Ćete opet morat skidat. Eto ga. Sad ih lijepo ušarafimo nazad. Eto ga, sve je prvobitno položaj kao da se nikad nije ništa desilo. Se radi, to je to. Idemo ga spustiti s dizalice, resetirati ovaj servisni interval, to je to. Malo zaboravih youtuberi da vam moram snimiti, to sam vam dužan od prošlog videa. Znači filter zraka na Audiju, zraka motora i filter kabine unutra, tako da ćemo to sad brzinski odraditi i ubaciti u ovaj video. Da mi se ne ljutite i da ne kažete da radim polovično, razumijete? Evo malo timelapse. Uglavnom kako se skida, znači imate ovih 7 vijaka ovdje. Opet ovi vici, Hrvatska traži zvijezdu oblik. Tako da njih skinete, opet izvodite sve van, stavite novi filter. Zaklopite nazad, zašarafite i to je to. Tako, nakon što smo sve skinuli, odnosno šarafili ove šarafe, da morate skinuti ovu šelnu, da izvučite ovo crijevo, zato što ovaj ovdje, znači ovo nam je filter zraka, on je ušarafen s ove strane, gdje ne možete prići zbog ovog crijeva, tako da skinut ćemo ovo i šarafiti filter. Ne znam koliko se da vidjeti, ovdje imate opet Hrvatska traži zvijezdu šaraf.
skinete njega, izvučete filtr, stavite novi, zašarafite, stavljate nazad šarafe. Također ovo treba malo posisati jer ima smeća, krokodili su unutra, ali dobro. Evo novi filter, stari, novi, top, čist kao suza. Opet ovaj najmoćniji alat na svijetu. Eto ga, to je to. Ovo može smeće. Idemo zamijeniti još filtr zraka u kabini i to je to. Evo ovako nam izgleda filtr zraka. Prošli put sam pokazao kako se ovo skida. Samo ga ugurate nazad, zašarafite ovo nazad, plastiku i to je to. Još ću vam gratis video, to je gratis. Kako zamijeniti metlice brisača. Samo boš. Uglavnom vrlo jednostavno, 2 sekunde vam treba da zamijenite, ali ja sam da ovo stavimo pa ću vam pokazati. I evo ga, gratis video, znači imamo 2 metlice nove, jedna je kraća, jedna je duža, to si morate pripaziti na auto. Kod mene je desna kraća od lijeve, znači ovdje stavljamo kraću, tamo je duža. I pogled ti čega se lik sjetio. Nego vidi lika. Čega se lik je dosjetio? Znači koliko je jednostavno ovo za izvaditi, to je strašno. To je ovaj tu klik, tu se nalazi. Sam ga pritisnete, izvučete staru, stavite novu i dobri ste. Jedna promijenjena. Promijenili smo metlice. Sada više neće ostavati prljava šajba. Osim što je dira masnim rukama, ali nema veze. Ovo isto možete baciti u smeće. Sad, da bi resetirali servisni interval, imamo kontakt, kliknemo ovdje na meni, ne tebi nego meni. Kaže vehicle information, to ovdje tabove sa strane. Ovisnosti od modela do modela možete imati više ovih tabova. Uglavnom tražite gdje vam piše remaining oil life, u ovom slučaju znači res 7% i kaže morate ga setati ili clearat, znači kliknemo na ovdje i onda nas pita da li želimo, da, ok, i servisni interval je resetiran. Možemo upaliti auto. Za vas ako vas ima uopće koji nikad niste provjeravali ulje, uglavnom imate ovako ili je žuta ili je narančasta mjerica, tu ne ide oko motora. Nemojte tražiti u gepeku slučajno, imate ovako, da se vidi. Na mjerici imate uvijek označen minimum, maksimum i nekakvu sredinu. Dakle, vaša razina ulja bi se trebala nalaziti negdje između ove gornje, odnosno ako gledamo ovako kako stoji u motoru, između ove donje linije i između ove gornje linije. Sad ćemo vidjeti, znači ugurate do kraja, izvadimo i vidimo šta kaže. Evo imamo do maksimuma ulja, tako da je ovo sasvim u redu. To je to. Stavljamo nazad čep, nemojte ga zaboraviti, idemo ga upaliti i odjaviti video. Servis na ovoj paklenoj zvjerti ovdje odrađen. To bi bilo to za ovaj video. U sljedećem videu ću vam snimiti vjerojatno servis za Kawasaki 636. Znači radimo na motoru. On ima onaj klasični filter, nema ovaj ulošak filtera. Da stisnite zvonce, subscribe-ajte se, lajkajte, šerajte, komentirajte ovaj video i to je to. Vidimo se.